Centar za ranu intervenciju u djetinjstvu Murid pruža podršku obiteljima djece s teškoćama u razvoju, razvojnim i socijalnim rizicima. Uče nas kako razumjeti naše dijete, i meni kao roditelju je Murid stvarno nezamjenjiv. Svako dijete ima prirodnu potrebu za kretanje. Kod djece s teškoćama u razvoju ta je potreba često još više izražena. Ovi mališani trenutačno nemaju adekvatan prostor za igru i kretanje na otvorenom, no to im možete omogućiti upravo vi. Vanjsko igralište je jako bitno za takvu djecu jer im daje taj podražaj koji trebaju. Jedno od osnovnih prava svakog djeteta je pravo na igru. Boravak na igralištu korisnicima centra Murid i više od obične igre. Njima je to jedan od oblika terapije. Nazovite 060 9007 i osigurajte im sretnije i kvalitetnije djece.